Borjanito Production predstavlja. I evo ljudi, vidite kako je dobro ispalo. Ispalo je u pičku vatre, evo upalo dole u žar. Majku mu poljubim, sunce milo, nisam dobro povezao. Evo, to se dogodi i u profesionalnoj kuhinji i na TV-u. Međutim, ovake stvari nećete nigdje vidjeti osim kod mene. Samo natural bio moj, eno, ona leđa upatirana pored buta, vidite kako to fino govori. To će biti čađavito.